Ja ne bih volio kad bi državno odvjetništvo komentiralo izbor sudaca Ustavnog suda. Prema tome nije primjereno ni da ja komentiram izbor glavnog državnog odvjetnika, pa ću se suzdržati od komentara, a svoje osobno mišljenje ću zadržati za sebe. Možete samo, je li po Ustavu predsjednik Republike, recimo, ili netko treći, ima ikakve ovlasti poništiti ovaj izbor, utjecati na izbor mimo vlade i samo? Postoji li takav članak zakona? Ustavu. Ako kažem da nema, a nema, može me se optužiti da prejudiciram eventualno nekakvu buduću odluku Ustavnog suda. Ja ne vidim da bi predsjednik Republike imao bilo kakav takvu institucionalnu, ustavnu ili zakonsku ovlast u vezi izbora glavnog državnog odvjetnika. Moguće da postoje argumenti za koje ja ne znam, pa evo, ostavimo to otvorenim. Ono što ja znam, kako ja to gledam, ja ne vidim nikakve mogućnosti da bi predsjednik Ustavnog suda imao ustavnu ili zakonsku ovlast otvoriti izbor glavnog državnog odvjetnika.